Poštovani gledatelji, dobar dan. U današnjem Ziceru donosimo. Drugi poraz u novoj godini za Inter. Rijeka slavila s 3-0. Najbolji košarkaš Zaboka Antonio Črnjević gost u emisiji. Dodjeljene nagrade za najbolje u gradovima Zagrebačke županije bili smo na proglašenjima u Samoboru, Zaprešiću i Svetoj Nedelji. Džudo za sve u Samoboru. Razgovaramo s ponosom Hrvatske Matijom Frlićem. Inter je na najgori mogući način ušao u nastavak sezone prve Hrvatske lige. Nakon poraza od Lokomotive u Kranjčevićevoj prošlog vikenda u Zaprešiću je slavila Rijeka. Ponovo su pogoci, ovoga puta njih čak 3, pali u završnoj fazi utakmice, a Inter još uvijek čeka svoj prvi gol u 2019. godini. Poraz od Rijeke su komentirali kapetan Karlo Muha i trener Intera Samir Toplak. Znači, utakmicu podijelio u dva dijela. Do prvog primljenog gola, dobro, kontrolirano. Ne mogu naći neke velike zamjerke, bila naravno pogrešak iz jedne druge strane, ali kontrolirana utakmica i niko ne bi mislio da ćeš na kraju 3-0 izgubiti. Nakon prvog gola potop, raspad sustava i to se ne smije događati. To moramo poraditi na tome, vidjeti šta se desilo. Prelagano su nam dolazili onda kroz duple pasove u šanse i onda su nas razvalili, moram priznati. Pa da, prvo poluvrijeme smo bili stvarno po meni odlični i pretali smo ih tih kontri, polu kontri. I ne znam, eto, ušli smo sa Čovincu, stvarno smo mislili da možemo, rekli smo ajmo dečki, moramo pobijediti, znači to je sad naša šansa. Ali eto, držali smo se isto, ok, bilo, evo i uvijek nama se nešto desi, neki prekid, neki korner, neka nekoncentracija i tu padnemo skroz. Ne možemo se, teško se dignemo iz toga i jednostavno kao da potonemo i ne znam, eto šta da kažem. Sljedeća Gorica na redu. Pa opet teška utakmica, teško gostovanje, nadam se da ćemo se još malo zekipirati ovaj tjedan i da ćemo biti na dobrom tragu i idemo probati pokušati utakmicu tamo dobiti. Naša mlada novinarska snaga Marija Bjelivuk za ovu emisiju pripremila intervju s najboljim sportašem Zaboka i Krapinsko-Zagorske županije, košarkašem Antonijom Črnjevićem. Zabok već godinama gaji tradiciju prema košarci, a sjajnim radom ostvaraju solidne plasmane u HT Premier Ligi. U ovoj sezoni, ali i njegovoj karijeri, razgovaramo s mladim zabočkim centrom. Antonije, dobrodošao u našu emisiju. Dobar dan, pozdravljam sve gledatelje televizije Zabok. Evo, drugu godinu za redom si proglašen najboljim igračem Zaboka i proglašen si najboljim ekipnim igračem u Krapinsko-Zagorskoj županiji. Koliko ti znače te nagrade? Znači nakon prošle godine evo, opet su stigli su nagrade za najboljeg sportaša Zaboka. Prošle godine sam u županiji bio, osvojio sam drugo mjesto, ove godine prvo, znači prepoznati su rezultati mene kao i ekipe. Prošle godine smo imali povijesni uspjeh kluba, tako da mi te nagrade su mi potvrda tih dobrih rezultata koji su sigurno daleko bolje nego prijašnjih godina. Ti imaš 24 godine, kako su izgledali tvoji početci? Zašto si uopće počeo trenirati i kako to da si uspio tako dugo ostati uopće u košarci? Neki je trend da danas dečki kad uđu u pubertet prestanu sa sportom. Da, ali početci su sigurno vezani uz tatu, znači on je bio trener u klubu dugo godina i sad je i direktor u klubu, ostao je u klubu i pošto je on svaki dan naravno odlazio u dvoranu na treninge i ja s njim ko klinac i tako je to ostala košarka. Bili su to i neki drugi sportovi, ali ono, ostala je košarka i vrlo rano sam i ušao i u prvi sastav i odlučio se i da je ono, to i eto, tu sam dugo godina. Jesi imao nekog košarkaškog uzora u početku? Imaš sad? Pa ono, baš ne volim pričati o tome, ali puno dečki kažu da uvijek ne prati NBA i to, ali mogu izdvojiti LeBrona Jamesa kojega prvenstveno iz toga što ga puno ljudi, ajmo reći, ne voli. Ja ga baš ono zbog tog razloga mi je puno draži od svih ostalih igrača. Tu su uvijek ono rasprave, James, Bryant, ko je najbolji, Jordan, ali evo iz tog razloga što puno ljudi ga baš ne favorizira, meni je draži i ono njega uvijek izdvojim kao primjer jer ono, čovjek je stvarno po meni najkompletniji igrač u ligi. Spomenuo si Kobea, on je cijelu svoju karijeru proveo u Lakersima i ti si za sad cijelo vrijeme u Zaboku.
Pa da, cijelo vrijeme sam u Zaboku, kao što sam rekao, znači rano sam ušao u prvi sastav. Znači nastupao sam u, odnosno to nije bila HT Premier Liga, bila je prva liga. I dolazile su neke ponude od nekih drugih klubova, di kad se je uvelo pravilo zaštićenog igrača prvo u A2 liga, u drugim ligama, pa da odem u te druge klubove igrati i to. Međutim, to bi značilo da ovdje ne bi mogao nastupati za prvi sastav i igrati prvu ligu. Gdje smo se onda odlučili, je, moj otac i ja, da bi bilo ipak dobro da igram jače natjecanje. I na neke ponude iz inozemstva nisam se odlučio da su u tom trenutku bile najbolji izbor za moju karijeru. S obzirom na staž u klubu, zasluženo si kapetan, pa kako je voditi ekipu i odgovornosti koje nosi ta uloga, kako se nosiš tim? Pa sigurno je, to nosi sa sobom neki određeni pritisak i ono, mogu reći da nije lako, jer i kao što ste vi rekli, znači dugo godina sam tu, domaći sam dečko, proveo sam sve godine profesionalno tu u tom klubu, pa onda kroz neke utakmice, neke nesretne poraze i ajmo reći neke, nema u sportu ono loših trenutaka, ali to su neki tako malo manje sretni trenuci, pa ih onda ja ih drugačije proživljavam na neki svoj malo, ajmo reći, nenormalan način i to, pa ono to sa strane izgleda čudno, ali to je, kažem, znači povezano sve uz tu situaciju kad sam ono, tu, ajmo reći, moj klub, tu sam doma, ljudi koji dolaze na tribinu meni nisu nepoznati, to su sve ljudi koja su srećan svaki dan na ulici, koji me nakon utakmice pitaju, a ono, kaj niste mogli još malo, niste dobili, niste, a eto, onda to je takva situacija i od toga ne može niko od nas pobjeći, pogotovo ne evo ja koji sam, kažem, tu doma i u takvoj situaciji. Evo, uz košarku si uspio završiti fakultet, što je rijetkost danas kod profesionalnih sportaša, pa kako ti je bilo organizirati se i je li bilo naporno sve to uskladiti? Pa je, pogotovo zbog tih, znači zbog mojih obaveza na treninzima, koji su jedan trening ujutro, jedan popodne. Znači završio, studirao sam u Zapršiću na Veleučilištu Baltazar. Evo, ovim putem se zahvaljujem svim profesorima i kolegama na faksu i asistentima koji su me eto uvelike pomogli oko mog studiranja i mislim da je velika stvar za mene kao profesionalnog sportaša da sam uz sportske obaveze koji su mi kao posao, da sam završio i u redovnom roku sam završio fakultet. I vaš trener je svojevremeno igrao u Zaboku, pa kakvi su odnosi s njim i po rezultatima se čini da dobro radi s vama? Je, Ivan i ja smo u dva navrata smo igrali zajedno. Još su bile dvije sezone za redom, odnosno polusezone. Već onda kao i dok mi kao bio suigrač, čovjek ima jednostavno ogromno košarkaško znanje, znači to se vidjelo s njim na parketu i dok s njim dijeliš slačionicu. Pokazuje to i njegov popis bivših klubova u kojima igra, znači to nisu mali klubovi, niti njegova karijera nije mala, znači on je veliko košarkaško ime u Hrvatskoj. Drago mi je da je došao ovdje u Zabok za trenera. Ja sam u ovakvoj situaciji, za razliku od nekih ostalih suigrača, tako je da sam ja s njim dijelio slačionicu i ajmo reći imamo neki prijateljski odnos gdje smo bili suigrači na terenu u slačionici i sad smo u odnosu trener-igrač. Nije čudno, Ivan je dobra osoba, otvorena i uvijek spremna na pomoć, na dobru sugestiju i kažem, pokazuje ogromno košarkaško znanje, ukazuje na neke stvari u kojima evo do sad ono, kao igrač na parketu ne razmišljaš o nekim stvarima koje on svojim dolaskom u Zabok, evo, te stvari prenosi na nas i svi ostali su igrači koji vrlo smo zadovoljni sa njegovim trenerskim poslom koje je vrlo, vrlo korektno i obavlja i imamo super rezultate. Već se spominjao navijače, vi ste jedan od rijetkih klubova prve lige koji zapravo ima svoje navijače i
naravno na svakoj domaćoj utakmici vas bodre, a idu li s vama na gostovanje? Pa je, evo, kao što sam rekao, da poznam svu tu publiku i to su sve većinom dečki s kojima sam se ja i družio i poznam ih. Zahvaljujem se ovim putem na velikoj podršci i naravno oni su naš šesti igrač na domaćim utakmicama, a idu na gostovanja i jako nam je drago, pogotovo meni kao domaćem igraču, kad smo negdje na gostovanju, bili su u Osijeku, naravno na sve utakmice u Zagreb dolaze, pa kad to istrčiš na zagrijavanju i gore je već 30-ak navijača čekaju utakmicu i danas bodre. Kakvi su neki tvoji planovi za nastavak karijere? Hoćeš li biti zabočki Kobe Bryant i ostati cijelo vrijeme u Zaboku ili imaš neke drugačije planove? Pa bi se, evo, u zadnje vrijeme moram priznati da mi se dosta često postavlja to pitanje. Evo sad ova sezona, kažem, ovo izborit ćemo taj playoff vjerojatno. Nema razloga da ga ne izborimo, doma imamo protivnike koje smo u gostima već dobili. Trebamo doma te utakmice muške odigrati, pobijediti i kažem, zavisno od tog plasmana, fokusiran sam sad na tu završnicu tog prvenstva, da to dobro odigramo i da to prođe bez ozljeda. Naravno, i želim da moji su igrači, ekipa, svi da nas zaobiđu ozljede, da u ovom kompletnom sastavu možemo odigrati što bolje tu završnicu. I kažem, prošle godine u kupu nas je malo pomazila sreća u tom ždrijebu i u zlačenju parova, a ako ove godine se to dogodi možda u play-offu, bilo bi mi drago da napravimo odličan rezultat. Naravno, treba za to raditi i dobro se pripremiti. A onda nakon završetka sezone, kažem, treba vidjeti, podvući crtu što smo napravili mi kao ekipa, ja kao pojedinac i vidjeti onda što dalje. Ne skrivam neke ambicije od odlaska u inozemstvo. Znači, okušati se u nekim ligama vani, ali sve ovisi naravno o ponudi iz koje lige i da li ona će zadovoljavati moje uvjete. Nisu možda čak i neke financije u pitanju, koliko, na primjer, liga i natjecanje u kojima bi igrao. Možda je daleko malo pričati sad o tome, ali što planiraš nakon završetka igračke karijere? Nastaviti u košarci kao trener ili se možda ipak zaposliti u struci? Ne znam, nekad razmišljamo i o tome što ću raditi nakon košarke. Naravno, evo, završio sam i faks, znači nije da ne razmišljam o tome i dosta mi je bilo bitno da imam, barem za sad, za početak neki, ajmo reći, neki papir s kojim mogu krenuti dalje, ali ne znam, evo, iskreno, za sad me više privlači da se okušam u nekim drugim poslovima koji su manje vezani za košarku. Konkretno, vi ste spomenuli trenerski posao, možda me, evo, kroz par godina se promijeni pa to mi bude ono glavna strast, ali za sad ne. Evo, moj iskren odgovor. Evo, idući tjedan putujete za Split na Final 8. Ja vam želim svu sreću da ostvarite što bolji rezultat i još jednom ti hvala na gostovanju u našoj emisiji. Hvala i vama. Ispratili smo dodjele nagrada za najbolje sportaše u zapadnom dijelu Zagrebačke županije. U sljedećih nekoliko minuta saznajte koji su dobitnici u Samoboru, Svetoj Nedelji i Zaprešiću. Dodjela su pratila i brojne iznenađenja, a možda i najveće kako je Melani Adamić-Golić, najbolja sportašica Zaprešića, odustala od ozbiljnog bavljenja tekvandom. Ponos Samobora, karatistica Ana Lenart još jednom je proglašena najboljom sportašicom grada Samobora. Jako sam ponosna i sretna što je ova nagrada još jednom u mojim rukama. Pokazatelj da smo odradili uspješnu sezonu, zadovoljna sam, pripremamo se za sljedeću i nadam se da će biti, ako nema veliku uspješnost, samo mrvicu bolje. Reci mi, što je zapravo potrebno za takav uspjeh, koliko je tu požrtvovnosti i svega? Da, jako puno žrtve, odricanja, puno treniranja, puno prolivenog znoja, puno turnira, puno treninga. Da bi došli na ovakvu profesionalnu razinu, stvarno moramo staviti jedan dio života iza sebe, posvetiti se samo sportu i to je jedini način uspjeha.
Najbolji sportaš u 2018. Matija Razum dolazi nam iz vrlo uspješnog orijentacijskog kluba Japetić, čija je ženska štafeta proglašena najboljom u konkurenciji ženskih sportskih ekipa. Kako rekli smo, osvojili su prvo mjesto na prvenstvu Hrvatske. Prošla sezona je bila vjerojatno najuspješnija do sad. Prvo i drugo mjesto na Alpe Adria kupu u Mađarskoj sa reprezentacijom. To je bilo i prvo mjesto na prvenstvu Hrvatske, osvojen kup Hrvatske, sprint kup Hrvatske. Još je bilo tu, znači, šesto mjesto na prvenstvu jugoistočne Europe, tako da stvarno uspješna sezona prošle godine. Momčad godine seniorski je sastav rukometnog kluba Rudar, dok je Hrvoje Štibohar proglašen za trenera godine. Ponosan sam na ovu nagradu, osobno kao najbolji trener, ali još više na nagradu kao najbolje ekipe grada Samobora. Mislim da ostvarujemo zbilja zavidne rezultate, dolazimo iz male sredine, uglavnom se koristimo s igračima iz vlastitog pomlatka i iz godine u godinu zbilja ustrajemo i održavamo se na visokoj razini. Evo, ove godine smo ponovno ušli u Premier ligu, vodimo grčevitu borbu, no mislim da možemo i vjerujem da ćemo opstati na višem rangu. Najbolje sportaše proglasila je i Sveta Nedelja. Najbolja sportašica u 2018. bila je stolnotenisačica Lucija Ljubej. Nagrada mi znači dodatnu motivaciju za sljedeću godinu da nastavimo trenirati kao što smo je trenirali u prošloj godini i još više, naravno, i da pokušamo postići još bolje rezultate. A rezultati u prošloj godini, znači, natječemo se u prvoj Hrvatskoj ligi gdje smo u prvoj na vrhu tablice, također u paru sa svojom partnericom sam isto na vrhu tablice. To mi jako znači jer parovi su mi draga disciplina. Judo klub Sakura osvojio je uvjerljivo najviše nagrada, a među ostalim i onu za najboljeg sportaša. Svaka nagrada kao i ova je jedan dodatan poticaj u mom sportskoj karijeri. Ali ona zapravo najveća nagrada koja je, to su ove ostale nagrade koje je osvojio Judo klub Sakura. Sveukupno smo osvojili 13 nagrada i to je jedan onako pokazatelj da se u klubu dobro radi i da ide u pravom smjeru. Dodajmo da su najbolja ženska ekipa seniorke malonogometnog kluba NC+, a najboljom muškom ekipom proglašeno je Športsko ribolovno društvo Sloga Orešije. Najboljim sportskim kolektivom proglašen je autokarting klub Sveta Nedelja, dok je za životno djelo nagrađen Dragutin Stojanović Grof. Na najljepši način, od aktivnog bavljenja tekvandoom, oprostila se Melani Adamić-Golić, u čijim rukama posljednji put gledamo nagradu za najbolju sportašicu grada Zaprešića. Pa jako se dobro osjećam, pošto sam prestala trenirati. Ovo je zapravo zadnji put da ću biti sportašica grada i mislim da je to jedan lijepi zaključak moje karijere. Jako mi je žao što sam morala prestati trenirati taekwondo, ali jednostavno sam shvatila da od taekwondoa neće živjeti koliko bi živjela od fakulteta. A jednostavno ne stižem biti na predavanjima i na vježbama zbog kojih ne mogu dobiti potpise na fakultetu i jednostavno sam bila prisiljena prestati. Sportaši koji su profesionalni i izričito dobri u svom sportovima najčešće ne studiraju, čast izuzecima, njih je stvarno jako, jako malo, ili studiraju na privatnim fakultetima i mislim da je to žalosno. Tipa u Americi je obrnuto, cijeli fakultet je preodređen sportu. Najboljom ženskom ekipom proglašen je ženski rukometni klub Zaprešić. Zaista smo sretne i ponosne što smo osvojile nagradu za najbolju ekipu Zaprešića. To nam je jedan dodatan poticaj i motiv za daljnji rad. Imamo velike planove, trenutno smo u drugoj ligi, napadamo prvu. Ja sam želim reći da sam jako ponosna na svoju ekipu i da mi je drago da je u gradu prepoznat rad i u klubu i da se trudimo i da smo svake godine sve bolje i bolje. I nadamo se da ove godine ćemo učiniti još jedan veliki iskorak, a nadamo se da će to biti prva liga, ako ne ove godine onda sljedeće. I evo, puno hvala na ovoj nagradi.
Kuglački klub Zaprešić najbolja je momčadi kolektiv u 2018. dok su pojedinačno dobili nagrade za najboljeg djelatnika Nikola Funda, najboljeg sportaša Luka Bolanča i najboljeg trenera Darko Oršić. Uvijek je lijepo kad te neko proglasi najboljim. Ove godine smo imali neku vrstu Grand Slema. Mislim da nema nagrade u kojoj nismo bili nominirani, a da nismo pobijedili. Pa ništa, probat ćemo to napraviti iduće godine. Nama je 2018. stvarno bila najbolja godina u povijesti kluba. Osvojili smo praktično sve što se moglo osvojiti. To ste nam još ta Liga prvaka koju ćemo vjerojatno sad na proljeće, ja se nadam, pokušati osvojiti tu Zaprešiću. Uz to smo kao klub i organizirali ovaj svjetski kup, to je velika manifestacija, najveća koja postoji u Kuglanju. S ovakvim rezultatima Zaprešićki kuglači, ali i svi ostali nagrađeni u Samoboru, Svetoj Nedelji i Zaprešiću imaju se pravo nadati i novim nagradama na proglašenju najboljih sportaša Zagrebačke županije koja će se održati u Samoboru 21. veljače. Nikada ovo društvo neće dovoljno pažnje posvetiti ljudima kojima je potrebna pomoć. U slučaju naše sljedeće priče, ti su ljudi sportaši s posebnim potrebama. Zato nam je svijet donio heroje, poput Matije Frlića, koji su spremni svoje vrijeme pokloniti drugome. Pogledajte priču o ponosu Hrvatske, treneru džuda iz Samobora, treneru koji se po mnogo čemu ističe. Matija Frlić je ponos Hrvatske. Ovaj mladi Samoborac, inače trener džuda, višestruki prvak Hrvatske i reprezentativac, ovu je nagradu primio za svoj projekt Džudo za sve, a koji je namijenjen djeci s poteškoćama u razvoju ili invaliditetom. Projekt je tako uspješno povezao djecu kojima je bavljenje sportom potrebno zbog zdravlja i volontere koji im pomažu u svladavanju svih poteškoća. Najviše naših polaznika su autistična djeca, znači dolaze iz spektra autizma, imamo djecu sa mentalnom retardacijom, djecu sa motoričkim teškoćama, oštećenjima vida, sluha i još ponekom teškoćom koje nisu baš toliko česte. Kako je raditi sa takvom? Prije svega izazov, a nakon toga taj program je zapravo pun ljubavi, međusobnog uvažavanja i jako pozitivan način rada za mene kao trenera džuda. Osobno mi nagrada znači puno zato što je dokaz da sve ono što smo radili zadnjih godinu i pol dana i u projektu koji smo vjerovali od samog početka je realiziran na najbolji mogući način i eto prepoznat ne samo u našem klubu i našoj lokalnoj zajednici nego i cijeloj Hrvatskoj. Projekt Džudo za sve okuplja 20 volontera koji redovito pomažu djeci s poteškoćama, a najmlađa volonterka ima svega 8 godina. Pa meni je jako lijepo zato što imam želju da poslijem jedan dan na tetu vrtiću, pa to mi nije problem i volim djecu. A posebno mi je lijepo zato što ta djeca, jel, moramo im dati svoju jako veliku pomoć i moramo dati sve od sebe. Ja sam skrenuo s tim treniranjem tako što prvo sam čuo za to, ali nisam ništa o tome razmišljao. Onda mi je mama jednom prisjetila to i krenuo sam s time. I jako mi se sviđa taj trening, baš su energetična i tako. I sviđa mi se jednostavno raditi s njima. Pa osim samog motoričkog razvoja koji svaki sport pruža djetetu koji se njim bavi, mislim da je upravo ta integracija i socijalizacija najbitniji faktor bavljenja djece s teškoćama u razvoju sportom i to smatram najvećim dobrobiti njihovo uključenje u sportske aktivnosti. Matija je ovim projektom pokazao da se uz puno dobre volje i bez novčane naknade može raditi s djecom s teškoćama u razvoju i aktivno ih uključiti u sport. Sam projekt izazvao je velik interes, pa tako trenutno postoji lista čekanja. Sami rezultati, imati svjetsku, evropsku prvakinju, imati preko 30 evropskih medalja govori da je sjajan trener. Što se tiče, on je moj sin, dakle, vrlo ću biti onako, ja sam tu pristran, ali najbolje je pitati recimo majke i očeve djece s posebnim potrebama kakav je pedagog. Danas ih imamo 30 u svom programu, a imamo ih jedno 40 na listi čekanja. Dakle, vjerojatno je dobar pedagog. Mislim da je Matija jako dobar trener, da voli tako surađivati s djecom i tako. Volim judo, jednostavno volim padati i tako sve. I volim se družiti s prijateljima.
Ja mislim da je jako Matija jako dobar trener zato što voli raditi sa djecom i mislim da to je judo jako dobar sport. Judo je borilački sport koji je osnovan u Japanu. Početkom 1900-ih je došao na velika vrata u Europu i u ostatak svijeta. Judo je olimpijski sport. Judom se bavim od svog trećeg razreda osnovne škole. Nosio sam crnog pojasa drugi dan, višestruki prvak Hrvatske u judu i reprezentativac. I nakon aktivne karijere zapravo pokrenuo sam ovaj projekt Judo Club Profectus koji danas diše punim plućima u klubu, osim zbog nagrade zbog kojeg ste i vi danas ovdje. Imamo natjecateljice koje su prvakinje svijeta, Europe i višestruki državni prvaci, tako da eto, jedna lijepa judo priča je krenula u Samboru prije 5 godina i nastavlja se danas. Matija nastavlja s aktivnim radom u klubu, pa je tako najavio i kako će se njihovi džudaši nastojati kvalificirati za predstojeće paraolimpijske igre. Ovom sjajnom pričom završavamo današnju emisiju. Želim vam ugodan početak tjedna. Lijep pozdrav!